his son, he's going crazy. Kažu vrijeme blaži. Čini vrijeme to. Kroz vrijeme pravo zlo koje te ti osnaži. Vrijeme je kušnja tek za bol, a nije lijek. Drugčije kad se zbilo, ni boli nije bilo. Strah. Koga ga se plaši? Ne smrti je, ko je ona? Zbuniti me može više vrata iz očinskog doma. Čudna straha, doktor, što je upojmilo jedno ili dva postojanja, možda je slučaj bilo. Uskrsniće. Plaši li se istog dati vjeru punu zoru s njenim nježnim čelom? Da u svoju sumnju krvi. Ovdje zaista ljubomoran Bog. On se ljuti kad shvati da nam je draže jedni s drugim. No s njim se igra. Thank you.
gledam kristalni mjesec, crvenu granu, spore jeseni u mom prozoru. Ako dotaknem uz vatru, ne opipim pepeo ili izborano tijelo klade, kao da je sve što postoji, miris, svjetlost, metali, od malih barki što plovi kao ostali na tvojom kojem čekaju. Pa dobro, ako malo po malo prestaneš da me voliš, ja ću prestati tebe da volim. Ako me odjednom zaboraviš, ne traži. Jer te ja već zaboravim. Ako smatraš dugim i ludim vjetar zastava što prolazi kroz moj život i odlučiš da me ostaviš na obali srce u kojem imam korijena, zapamti da ću toga dana, toga časa biti dug. Iščupati svoje korijene i postaviti za drugim tlom. Nego svaki dan, svaki sat, pristaneš da mi budeš sudbin s neumoljivom slašću. Ako se svakog dana popne jedan cvijet u tvojih usana, dražeći, u meni se sva ta vatra ponavlja. U meni ništa nije ugašeno, ni zaboravljeno. Moja ljubav se hrani tvojom ljubav. Ljubljena. I sve dok živiš, bit ću u tvojim rukama. Ne napušti. Thank you.
rastavite malo pomoći. Lijepe naranđe, jedi. Vidim se svoj balkon. Kosac, živo kosac. Čujemo se svoj balkon. Umremo. Ostavimo. Sretna ljubav. Sad je to normalno. Sad je to ozbiljno. Sad je to korisno. Šta svijet ima od dvoje ljudi koji svijeta ne vidi? Izdignuti do sebe bez ikakve zasluge, dvoje slučajnih na milijun, ali uvjereni da je tako moralo biti kao nagrada za što? Ni za što. Svjetlost para nije to. Zašto baš na tebe? A ne na neke druge. Ne vrijeđa li to pravilnost? Vrijeđa. Ne remeti li to brižno, naredana, načela, ne ruši li to s visine moral, remeti i ruši. Pogledajte samo te sretnike. Kad bi se bar malo prikrivo, hinili tučenost i tako krijepili prijatelji. Poslušajte samo kako se smiju, uvredljivo. Kakvim jezikom govori, tobože razumljivim. Te njihove ceremonije, ta cifranja, pa skoliko se samo pažnje međusobno ophode, tačno kao da su se urotili protiv čovječanstva. Teško i zamisliti do čega bi došlo kad bi njihov primjer drugi mogli slijediti. Šta bi se moglo osloviti religije, poezije, a šta bi se mislilo, šta bi se zapostavilo, ko bi htio ostati u igri? Kome to treba? Takt i razum nalažu da se o njoj šuti kao o skandalu iz viših sfera života. Divno se djeca rađaju bez njezine pomoći. Nikad joj ne bi uspjelo napučiti zemlju. Uostalom, rijetko se i događa. Nek ljudi što ne znaju za svetu ljubav, mirno tvrde da nigdje nema sretne ljubav. Tim će uvjerenje lakše živjeti. I umirati. Thank you.
Neću pjevati pjesmu u plemiću. Ne treba biti vesela. Čekat ću do studenog i otpjevati pjesmu o sili. Čekat ću do studenog, jer to je moj vrijeme. Izaći ću u smrznut mrak, pjevati najlošije. Mali zurit će mi i reći, ovo je ona luda žena, ovo je ona luda žena, što nije željela pjevati proljeću. Thank you.
veselim kad moj tablet svakom da sam mrtav zbori. Ne mislite da me tuga za svijet u ovoj mori. Nek ne cvili za mnom niko. Nek ne kaže šteta. Šteta. Jer je šteta bit šeitanom peć tamo gdje se gori. Na dženazi mojoj nek se ne tuguje zbog rastanaka. Jer baš tada dušom mojom sreća sastanka žugori. Kad me spuste u grob, niko nek ne kaže sasvim nesam. Društvo me ne klija, grob samo paravan tvori. Kad vidiš da me spuste, smatra da me tada dižu. Zar na nebu sunce, mjesec, kada zađe, manji gori. I sve misliš, to je suto. Svitanje to je pravo. Jer spuštanjem tijela u grob radi se od duše zori. Koje je sjeme ne proklija kad ga zemlja u se primi? Pa kako proživljenje da mi dušu sumnje mori? Iz bunara izvadi se potopljena kofa puna. Što bi ne plaću i duh Jusufov dok se tijelo s jamom mori? Kad zatvoriš jedan utvor, kad se drugi sam pa nek se zbog moje smrti.